Mirisi beharac, cvrkuti ptica, laganija odjeća i već aktivni radovi na selima odavno su prvi znakovi proljeća, ali ne rade samo poljoprivrednici na svojim usjevima pripremajući zemlju za sjetvu. Vrijedno rade i radnici tuzlanskog komunalca koji zasađuju sadnice, drveća i cvijeća kako bi dodatno oživjeli prirodu. U proljetnom ciklusu planirana je sadnja oko 100 komada sadnica crnogoričnog i bjelogoričnog drveća i oko 100 komada ukrasnog grmlja, a sve to na 10 lokacija u Tuzli. Mi smo poduzeli aktivnosti na sadnji cvijeća, stabala, to radimo zajedno sa službom za komunalne poslove. Ono što u gradu je, da kažemo, da se zamijeni, da se osvježi, da se nove sadnice posade, tako da uglavnom je malo sad intenzivnije u radnoj jedinici, da kažemo, zelene površine. Što se tiče ostalih naših aktivnosti, ide higijena grada, mašinsko ručno čišćenje saobraćajnica. Sada sve što treba biljkama da uspiju jeste sunce i voda. Da im toga neće faliti pokazuju i podaci Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, koji između ostalog govore da nas očekuju nadprosječno visoke temperature zraka za ovo doba godine. Sezona koja je pred nama bit će sa nešto višim temperaturama i sa manjim količinama padavina. Ali svakako ono što nas je priroda naučila u proteklim godinama moramo imati na umu i ne smije nas iznenaditi ono uobičajeno proljetno vrijeme, a to je izmjena sva 4-godišnja doba tokom jednog dana. Iako ste vjerovatno učili kako proljeće počinje 21. marta, činjenica da ove godine započinje dan ranije može vas zbuniti, ali nije iznenađujuća. Zvjezdana godina za Sunčevom ovog puta kasni 20 minuta, pa se istog razloga dešavaju i ove promjene, ali tu im nije kraj. Zbog toga od 2008. godine u Bosni i Hercegovini proljeće nastupa 20. marta, pa i 19. marta. Astronomi su bili precizni pa su izračunali da ćemo 2044. godine u Bosni i Hercegovini zakoračiti u novu sezonu proljeća 19. marta. Tako da do 2008. godine najčešće smo imali 21. mart kao početak proljeća, a od 2008. do 2101. godine u Bosni i Hercegovini proljeće dolazi najčešće 20. ali bit će slučajeva i 19. marta. Astronomski proljeće nastupa večeras u 22 sata i 24 minuta, sa čim počinje i proljetna ravnodnevnica ili vrijeme kada dan i noć traju jednako dugo na svim mjestima na Zemlji.